Kombinirana momčad Cibalije gostovala je danas u Otoku gdje je naišla na solidan otpor domaćeg županijskog prvoligaša. Nebesko-plavi su u konačnici slavili rezultatom 4-0, a pogotke su postigli Zgrablić, Ugrina, Jančić i Kopf. Najveću prigodu za barem počasni pogodak otočani su prokockali u 16. minuti kada je Cibalin vratar Gujić obranio kazneni udarac Sabljiću. Boje Vinkovačkog plivačkog kluba na velikom plivačkom mitingu u susjednoj Srbiji, točnije u Somboru, na kojem je nastupilo čak 14 klubova iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske, branilo je 14 natjecatelja. VPK se u toj konkurenciji smjestio u zlatnu sredinu ekipnog poretka osvojivši 7. mjesto. Osvojene su 4 medalje, zlatna, srebrna i 2 brončane. Zlato je osvojila štafeta godišta 2008. i mlađi u sastavu Tomo Petrinić, Ante Gugić, Jakov Munarević, Marko Polešćuk. Do srebra je doplivao Marko Polešćuk na 50 metara slobodno, koji je bio brončani, i na 50 metara delfin, dok je Tomo Petrinić osvojio broncu u utrci na 50 metara leđno.